U velikom smo tjednu. Crkva poziva da se ovih dana više posvetimo molitvi, odricanjima, te da skupa razmišljamo o Kristovoj smrti i Kristovom uskrsnuću. Kažu, tko pjeva dvostruko moli. To znaju i ljudi iz Posedarja koji već stoljećima čuvaju svoje staro drevno, starohrvatsko glagoljaško pjevanje. Mi smo danas u Posedarju i čućemo što su oni pripremili za veliki tjedan. Gospodinova je zemlja i sve što je na njoj, krug zemaljski koji prebivaju na njemu, jer on ga je osnovao na morima i utvrdio na rijekama. Židovska su djeca s granama maslina u ruci došla u susret od pučkih pjevača iz Posedarja koji čuva običaj starog glagoljaškog pjevanja je i Šime Klanac. Barba Šime, dobar dan. Evo za početak, vi meni recite koliko vi godina imate? 86. I koliko već sudjelujete u pivanju? Pjevao sam muku, ja imam već 60 godina sam ja ovdje pjevao, dok ovi mladi sada nisu došli i tako. Znači imate staža? Ima staža, hvala Bogu. A kod nas je uvijek, kako bi reka, lijepo pjevanje, naše staro. Onda imamo naše žene koje se uključuju s nama i s nama ovim pjevačima muškim i to ide uvijek lijepo i uvijek nismo nikad zaboravili to i nećemo zaboraviti. Ja sam u fanu dragoga Boga. I vi znači nigdje nemate ni note, ni ništa zapisano, vi to sve iz glave? Ništa note, da vam ja pravo kažem, ja nemam nego ni 3 rada za osnovne škole. Ali ja sam tako u ovoj crkvi se rodio i od 5 godina bio sam uvijek uz pjevača i tako je to meni ušlo u krvi, tako to ide. Jer znate što mi je rekao jednu nadbiskup blagopokojni Oblak, naš Marijan, sa oltara kad smo mi pjevali, dragi moji Posedarci, nemojte da vam niko skladno vaše pjevanje utar. Ne dajte nijednom svećeniku, ovim je riječima rekao. Razumijete, mi to držimo, tako i ne damo. I svaku nedjelju zapravo sudjelujete u pjevanju? Svake nedjelje sam na svetoj misi, to je za mene obaveza. I dok kod bude moga se u crkvi moju pomoć, hvala Bogu, dok se bude moglo. Oče moj, što učini tebi, rođeno žalosti tebe, odgovori meni, odgovori meni. Oče moj, ja prosvjetnik tebe velikom svjetlošću, a ti pogrdi pred Pilatom spasitelja svoga, a ti pogrdi pred Pilatom spasitelja svoga. Oče moj, što učini tebi, rođeno žalosti tebe, odgovori meni, odgovori meni. Pa za Veliki petak su običaj upravo što ste malo prije poslikali, one žvrkalice i klapetalice kako mi kažemo. Onda mi kao djeca i prije i sada nastojimo još uvijek djecu, ove osnovnoškolce, prvopričasnike, da idu kroz misto, cijeli misto prođu i najavljuju putem žvrkalica, tih klapetalica. Ovo je prvi, svaki sat vremena idu kroz selo i klapetaju i obavještavaju puk da se spremaju na
misu petak na večer u 7 sati, 8, zavisi kako kada počima to, i onda se dolazi u tišini u crkvu. Kada počne taj obred, zvona su svezana, ništa u crkvi je tišina, znači sav taj obred prođe, nakon toga idemo klanjanje križu. Prije je, bilo je to, mogu reći da su se običaj dugo bili zadržali, na koljenima se išlo prema križu. Sada je jako malo, možda neke starice još znaju koje mogu pokloniti se na koljenima križu. Kada se pokloni kod križa, sprema se procesija kroz misto, tako da naši dečki poput Damira Novakovića, Damira Čuline i par njih još kojih sada eto da ne nabrajam, naprave od pepela i benzina smjesu koju po cijelome mjestu gdje ide procesija naprave, zapale vatru i pjeva se ove pučke pjesme naše koji svi većinom eto smo naučili i održali, i znači to otprilike traje neki sat vremena dok kroz cijelo mjesto prođe, s tim da imamo 4 stajališta gdje se staja, gdje se poklanja križu. Vraćamo se u crkvu gdje, hvala Bogu, mi je drago da smo održali gdje cijeli Gospin plač ispjevamo do kraja, znači ne pjeva se u 2 dijela nego odjednom, imamo podijeljeni smo na lijevu i na desnu stranu, isto tako poput ovog što smo te sad čuli kako se pivalo, tako pjevamo i Gospin plač. Kada Gospin plač završi, već desetljećima smo organizirani, čuvamo Isusov grob danonoćno. Znači svaki sat vremena po osoba 2 dolaze noćom tu i čuvamo, molimo pred Isusovim grobom. Znači to tako sve traje u tišini, u selu se baš i ne čuje ni muzika ni ništa, nastojimo to održati da se ne pjeva, da se ne slavi. Još nisam imala mogućnost reći, još uvijek pravimo, bio je prije i baraban štap koji se je šarao od smokve, suhe smokve, koji bi se, stari moj čača ga i danas pravi, i šara se, on se napravi se kao neka mija po njemu, i to su prije ljudi stariji tukli na Veliki petak pod bancima, isto su tako s otim isto označavali nam domisto zvona što se je nije zvonilo. I subota jutro, tokom cijelog dana Damir Novaković je tu glavni koji je najbliže crkvi, grob se čuva, žene, mladež, muški, uvijek se dođe, uvijek je crkva otvorena, uvijek se cijeli dan moli do subote na večer kada dolazi misa, tada se isto prije nego što se zvona odvežu i na subotu se isto označava sa žvrkavlicama, ovim klapetalicama, početak, dolazak na misu, i onda ispred crkve tu napravimo vatru gdje se blagosiva vatra, voda, svjetlost, sve bude u crkvi, bude u mraku, svećenik sa svijećom ulazi i nešto, kažem, prekrasno što svak trebao vidjeti i doživjeti, i drago mi je što sam iz Posedarja i što te običaje držimo. Nastupili ste nedavno u Svetom Donatu s pučkim pjevačima. Evo, kako je došlo do toga da izađete iz crkve i da zapravo prikažete to svoje pjevanje drugima? Znači ovako, malo koje mjesto u našoj županiji, u Zadarskoj županiji se može podičiti, rekla bi ja po pravom posedarskom rječniku, sa pučkim pivanjem koje je kod nas već jako dugo tradicija. Znači od mojih najmanjih nogu, znači od svoje 5. godine ulazim u župnu crkvu Gospe od Ružarija i tu me vežu najranija sjećanja za pjevanje koje svima nama uđe negdje duboko u podsvijest i koje u biti kad se priključimo našim starim pučkim pjevačima zaista možemo lako pivati. Kako se dogodila ideja, sasvim spontano, znači jedan naš dragi prijatelj koji također jako njeguje tradiciju Posedarja, u biti nam je poslao poruku da se organizira susret pučkih pjevača u Donata i u kratko vrijeme, u 2-3 dana smo se uspjeli okupiti, imali svega zaista 3 probe i zadivili mnoštvo koje je došlo u Donat, što svjedoči i porukama koje sam ja dobila od nekih svojih dragih ljudi i prijatelja koje sam pozvala, i naše pučko posedarsko pivanje izmamilo
bacilo mnogim ljudima suzu u oko jer ih vraća u najranije dane djetinjstva, a to se gubi. A nama je želja promocija tog pučkog pjevanja, oživljavanje jedne tradicije, baštine koja vuče ljubav, vjeru, požrtvovnost, lice jednog mjesta, običaje i sve ono što nudi jedno bogatstvo koje rijetki imaju. A mi to imamo i moramo raditi na tome.